Već smo govorili o tome da postoje dva vida rasijane molitve. Prvi je kad se čovjek trudi, ali ne može da ovlada svojom pažnjom, pa napušta riječi molitve i okreće se ovozemaljskim stvarima. Nemoćan je, mlad je, nema još snagu da se vine. Tada se podiže cijela bura pomisli koja zagluši riječi molitve, no čovjek ipak ne ostavlja molitvu, već silom volje vraća njenim riječima i uz napor zaključava ga u njih. To je sinajski dogmat molitve, zaključavanje uma kroz pažnju u riječi molitve. To su prve molitvene vježbe. Pa on nekad izleti, pa ga ti opet uzmeš, pa ga zaključaš, pa on opet izađe i tako. To je ta pažnja, odnosno rasijanost koja je svojstvena početnicima i ona je u neku ruku razumljiva. No, se ponovo oslobodi poput zvijeri i zamke i čovjek ga ponovo silom volje vraća unutra, na onu riječ molitve koju je napustio. To je borba. Takva molitva je spasonosna upravo zbog truda koji čovjek ulaže. Znači, nemojte se obeshrabrivati kad je rasijana na ovaj način, to je razvojna faza i ona ima svoju vrijednost i priziva Božji blagoslov. Ali drugi vid rasijane molitve je lažna molitva. Čovjek laže Bog. Ide lakšim putem tako što čita ili izgovara molitvu, ali se ne brine za pažnju. On uopšte ne shvata pred kim stoji, šta radi, sa kim razgovara. On se pretvara da se moli i vremenom se tako navikne na to licemjerje da ga više i ne primjećuje. Za tu molitvu u laži i ljenosti prorok Jeremija je rekao, citat, proklet bio ko nemarno radi djelo Gospodnje. Proklet znači odlučen od Boga. Zbog tako nedostojne molitve, kao i zbog nedostojnog pričešćivanja, čovjek biva dalje od Boga no što je prije toga bio. Za neprekidnu molitvu je neophodno da se čisti sjedini sa čistim srcem. Zato čovjek treba dobro da se čuva laži koja prlja srce i puni pomislima, kao da izbjegava zlobu, budući da ime Isusa Hrista ne može da se sjedini sa zlobnim srcem. Kako je najbolje baviti se Isusovom molitvom? Odgovor. Tako što će čovjek da pazi na svoje srce, da odgoni pomisli čim se pojave, i to kako loše, tako i dobre, i da zaključava u riječi molitve. Ovo se odnosi na vrijeme koje smo odvojili za Isusovu molitvu. Tada nema pomisli, ni lijevih, otvoreno loših, ni desnih kao dobrih. Jer ne može biti bolja od imena Isusovog, znate. To je apsolutno dobro. Tako da, to isto je to važno da znamo, kad odvojimo neko vrijeme, neka to bude i kratkih 10 minuta za navikavanje, to je, ali ne ovom prilikom više, o tome samo kratka napomena, potrebno je i neko vrijeme za vježbe, za tu molitvenu gimnastiku. Pa ako je 10 minuta, u tih 10 minuta samo pažnja na Isusovu molitvu. Bez ikakvih osjećanja, ovo je samo vježba pažnje. I nikakve pomisli. Pazite, bit će pomisli koliko hoćete, ali u tom trenutku ne prihvatamo ništa. Kasnije, kad se čovjek dobro izvježba, onda ta sladost koju molitva daje, ona mu gorkim čini sve što nije vezano za Isusovu molitvu. I onda nekako prirodno odbacuje pomisli jer mu prave težinu. To se odnosi na razvijena duhovna stanja, ali eto čisto da imamo neki pregled. Kao primjer nam može poslužiti mačka koja sjedi ispred mišje rupe
i čeka. I čim se miš pojavi, baca se na njega. Tako treba da straži nad srcem i da silom gnjeva, to je sveti gnjev, ubija pomisli i u srce useljava molitvu. I kao što se po čistoj tabli lako pišu slova, tako se i u srce čisto od pomisli lako urezuje ime Isusa Hrista. Ime Božije se onima koji ga rasijano izgovaraju čini nečim poznatim i uobičajenim, dok će za one koji se mole sa pažnjom ono uvijek biti novo i drugačije. A to je zato što se sam čovjek mijenja kao i njegova sposobnost da osjeti Boga. Bog je bezgraničan i čovjekov vječni život je vječna spoznaja Boga kroz približavanje k njemu, kroz oblistavanje božanskom svjetlošću koja i samu dušu čini sličnom svjetlosti. To je taj proces prosvećenja, očišćenja, prosvećenja koji vodi ka zadatom stepenu oboženja, do koga se dolazi ovim putem i ovom praksom. Smo samo uzeli nešto malo, ali to je čitava jedna oblast. To da znate, pravoslavlje ovo ima vrlo razvijeno to učenje u Isusovoj molitvi. I to ga zapravo i čini tako jedinstvenim. Ovo učenje nećete naći niđe. I zato je jako tužno kad vidimo našu zabluđelu braću i sestre da se zanimaju nekakvim lažnim mistikama i duhovnim praksama. I eto da Bog da toga postanu svjesni na vrijeme i da se vrate sebi i vjeri otaca svojih i da od njih primaju čistu vodu čistog predanja i ovog spasonosnog molitvenog učenja koje nas moćno oslobađa od oko ovoga vijeka i priprema da nas slijedimo budući vijek i buduće carstvo, prizivajući ime carevoga jedinorodnoga Sina, kroz koje nas sami Duh Sveti i privodi njemu, a kroz njega, kao kroz ta tajanstvena vrata, privodi i Otcu Nebeskom, u čemu je i vječni život. I za kraj, samo još jedno podsjećanje iz knjige Tajna spasenja, također od arhimandrita Rafaila Karelina, isto jedan ozbiljan komad, pun svjetlosti, ima poglavlje Sila bez molvija, to je molitvenog tihovanja, u kome on govori i nama je mnogo pomogao da otkrijemo značaj tihovanja, u kome je ta šifra ili ključ za pokretanje ozbiljnih sila koje djeluju na planu našeg spasenja i brane nas od tamnih i mračnih sila. Zbog toga je taj put ili sila bez molitve ili predanje vezano za molitveno tihovanje strašno napadnuto silama tame. Najviše se njega plaše i daće ti sve drugo da se zanimaš, samo da se njega nekako ne kosneš, jer kroz njega se otključavaju dveri tajni. To nije ništa novo u crkvi, ali naša generacija se baš ozbiljno udaljila od svega toga, zato danas imamo mnoge krize u pravoslavlju, što kaže Karelin, vještačku izmjenu pravoslavnog mentaliteta, sve izraženiju, posebno kod novih naraštaja. On je već s početka 20. vijeka prepoznao ozbiljan nihilizam i mi u 21. sad već vidimo ozbiljne patološke promjene, ali ne treba se plašiti. Čokot je zdrav i one loze koje ostanu na njemu bit će zdrave i plodove će donositi. One koje otpadnu od njega sušit će se, bit će skupljene i u oganj bačene.
Na kraju tog poglavlja arhimandrit Rafael kaže sljedeće. Bezmolvije je neprekidna molitva. Sveti oci kažu da nas molitva uči svemu, pa čak i samoj molitvi. Bezmolvije nije samo pustinja. To je usamljivanje u odnosu na ljude i svijet, prebivanje sa samim sobom, tačnije prebivanje duha sa Bogom. Za ćutanje i bezmolvije čovjek treba da se bori, prosto da ga otme iz čeljusti ovoga svijeta koji kao neko čudovište želi da pojede sve vrijeme čovjekovog života i sve sile njegove duše. Većina ljudi, čak i hrišćana, ne shvata podvig bezmolvija. Oni govore da je neophodno pomagati svijetu u ime ljubavi zato što vide samo spoljašnje, tjelesne i duševne patnje. No, najveća i najstrašnija tragedija ovoga svijeta jeste njegovo otpadanje od Boga, koje neprekidno traje. Njegovo pretvaranje u polje sila tame, stravično demonizovanje koje se odvija na naše oči, carstvo pakla na zemlji, vlast satane koja ljudsku krv pretvara u zlato, a same ljude u moralne leševe, u majmune pune požude koji su satjerani u kavez. Tragedija svijeta kao perspektiva vječnosti izvan Boga, vječnosti kao demono upodobljenja, to najveće zlo, kao da je u magli skriveno, pa ljudi skoro da ga i ne primjećuju. Demonske sile ne mogu se otjerati samo tjelesnim milosrđem. U borbu sa nevidljivom silom palih duhova može se upustiti samo nevidljiva sila molitve, koja je sposobna da blagodat nizvede na zemlju. Ovdje misli o molitvi o kojoj smo govorili. Upravo zato je đavo toliko protiv podviga bezmolvija. On mu suprotstavlja brigu o siromašnima, propovijedanje vjere, bavljenje bogoslovskim spisima, bilo šta, samo da čovjek postane nesposoban za unutarnju blagodatnu molitvu koje se demon istinski boji. Molitva za svijet je najteži podvig. Prepodobni Arsenije Veliki izabrao je podvig bezmolvija i ćutanja i ispostavilo se da je iznad svog duhovnog prijatelja, prepodobnog Mojsija Murina, koji je njegovao bolesnike, primao putnike, namjernike i završio život kao mučenik. Gospod prima sve vidove milosrđa. Sveti Jovan Zlatoust je rekao: daj žednome čašu vode i primi za to carstvo. Ali bezmolvije i ćutanje predstavljaju podvig drugih dimenzija. Rekli bismo podvig kosmičkog značaja. U poređenju sa njim, djela duševnog i tjelesnog milosrđa su kao svjetlost svjetiljke u poređenju sa sjajem zvijezda.